Pozdrav svima i dobrodošli u jogu sa Sanjom na kanalu Sunrise Yogi. Današnji sat ćemo početi sa otvaranjem području ramena. Nađite ugodan sjedeći položaj i zatvorite oči na trenutak. Obratimo pažnju na području ramena i gornjih leđa. Udahnemo, pomaknimo ramena naprijed i gore prema ušima. Izdah ramena prema nazad i dolje. Udah ramena gore. Izdah dolje. Udah gore, veliki krug. Izdah dolje. Na drugu stranu udah ramena prema nazad i gore. Te naprijed i dolje. Vratimo pažnju na osjećaje i senzacije u ramenima, u unutrašnjosti. Udah i izdah. Otvorimo oči, malo protresimo ramena. Ide sljedeći udah, ispružimo ruke ispred, te prekrižimo desnu ruku ispod lijeve i uhvatite dlanove, znači uhvatite dlanove jedno oko drugoga. Pustite ramena prema dolje i stisnemo laktove prema drugome. Na udah dižemo laktove prema gore, gledamo prema gore. Osjećamo lagano malo otvaranje u gornjem dijelu leđa, savijanje prema nazad. Izdah, laktovi prema dolje. Osjetimo suprotno savijanje u gornjem dijelu leđa. Udah, ramena su dolje i dižemo laktove prema gore. I izdah, opuštamo laktove na centar. Raspustimo ruke, malo pretresimo ramena i mijenjamo stranu. Udah, obje ruke ispred i na izdah sada lijevom rukom idemo ispod desne i zamotamo ruke. Pustimo ramena prema dolje, stisnimo laktove jedno prema drugome. Udah, laktove prema gore, pogled prema gore i izdah prema dolje. I još jednom udah prema gore. I izdah na centar. Spustimo ruke, malo pretresimo ramena i ruke. I prijeđemo odmah na pozu stola, na ruke i koljena. Na sljedeći udah spustimo stomak prema dolje i spojimo, kao da želimo spojiti lopatice ramena i pogled je prema naprijed i prema gore. Znači radimo pozu krave i mačke, cat and cow, s tim da je cijela pažnja usmjerena prema gornjim leđima i ramenima. Znači na izdah razdvajamo ramena, dižemo leđa prema gore i na izdah skupljamo, kao da želimo dotaknuti ramena. Izdah. I udah, nađemo centar, stanimo na nožne prste i podignemo kukove prema gore i nazad u psa koji gleda prema dolje. Pedalajte koljenima, mičite kukove sa strane na stranu, samo osjetite kako se tijelo polako otvara. Radite bilo kakve pokrete s kojima se osjećate ugodno, koji mislite da vam tijelo želi. I nađite neki položaj u kojem možete se zadržati. Na sljedeći udah dižemo pete prema gore i mičemo ramena prema naprijed, težina ide u ruke. Savijamo koljena, kukovi idu nazad, znači pravimo krug sa kukovima. Udah, težina ide naprijed i izdah nazad u psa koji gleda dolje. Udah, naprijed, izdah, nazad. Sljedeći udah, dignemo kukove, dignemo pete, gledajmo prema naprijed. Probajmo, možemo uskoknuti ili zakoračiti prema naprijed. Udah, ravna leđa.
Dignemo kralježnicu do pola. Izdah. Savijemo se na pod. Udah. Dižemo se skroz gore, uspravljamo se ruke prema plafonu. Istežemo cijelo tijelo i izdah. Sklopimo ruke na prsa. Sljedeći udah. Stavimo koljena, sjedamo nazad u chair ili stolicu, poziciju stolice. Ruke su prema gore. Udah, vidite možete dignuti ruke još malo gore. Otvaramo prsa i izdah. Spustimo se skroz dolje. Udah, dignemo leđa do pola, paralelno sa podlogom. I izdah, ruke na pod. Zakoračimo nazad u poziciju zadržaja oplenka. Udah. I na izdah spustimo se na pod. Možete kao u jednom sklepu ili na koljena pa onda dole na stomak. Sada ćemo ruke otvoriti malo u stranu, znači spustimo dlanove malo van vaše podloge za vježbanje. Pritisnemo kukove u pod i na udah dižemo prsa prema gore u varijantu poze kobra. Ramena su prema dolje, daleko od ušiju, srce prema naprijed i gore. I na izdah ruke ispod ramena, zarolamo nožne prste i dignemo se u psa koji gleda dolje. Sljedeći udah, dižemo desnu nogu iza. Kukovi su u ravnini. Dakle, kao da želite zarolati unutarnje bedro desne noge prema plafonu. Tako da se kukno otvara prema vani. Udah i na izdah koljeno primaknemo prema nosu i zakoračimo desnu nogu naprijed. Udah u poziciju lunge'a ili iskoraka visokog. Srce prema gore, kukovi prema dolje. Udah, otvorimo prsa i malo zarolamo krsticu prema dolje. Samo osjetimo malo jače stezanje u hip fleksoru lijeve noge. Udah, na izdah otvorimo ramena u stranu, u kaktus ruke, pogled prema gore. Udah, prekrižimo prste i spustimo se na izdah dole na lijevo koljeno, ispružimo prste nazad. I sada pomaknem desnu nogu malo u stranu. Udah i na izdah obje ruke spustimo s unutarnje strane desne noge. Na udah se okrećemo na desnu stranu. Okrećemo truk na desnu stranu, savijamo lijevu nogu i vidite možete li zagrabiti, uhvatiti rukom lijevo stopalo. Na udah pomaknemo nogu prema nazad i osjetimo kako se otvaranje u području ramena i prsa. Na izdah premaknemo nogu prema naprijed i osjetimo kako se isteže kvadriceps mišić, prednja strana noge i hip fleksor. To su stvari koje su potrebne da možemo raditi backbenda i savijati leđa. Udah, stezanje u ramenima, noga prema nazad i izdah, noga prema naprijed i stezanje kukovima. I još jednom, udah i na izdah pustimo nogu, obje ruke naprijed i koračimo nazad u zadržaj. Udah, na izdah spustimo se na pod, ruke sa strane, kukovi su prema dolje, udah u kobru, dižemo prsa prema gore, udah i na izdah ruke ispod ramena, zarolamo noge, nožne prste prema unutra i dignemo se u psa koji gleda dolje. Udah, lijeva noga gore, kao da želimo zarotirati unutarnje lijevo bedro prema plafonu, da držimo kukove u ravnini. Udah i na izdah koljeno prema prsima i zakoračimo naprijed. Udah, visoki iskorak, ruke prema gore. Izdah,
kukovi prema dolje. Osjetimo istezanje u desnom hip flexoru. Probajmo malo trcu prema naprijed pomaknuti da ostane jače istezanje. Udah ruke prema gore. Sada možda možete malo jače otvoriti prsa. I na izdah laktove savijamo u stranu za kaktus ruke. Udah ruke prema gore i spustimo se na lijevo koljeno. Držimo nožne prste nazad. I zakoračimo malo lijevom nogom u stranu. I na izdah spustimo obje ruke sa unutarnje strane lijeve noge. Udah, okrenemo se na lijevu stranu. Savijemo desno koljeno i uhvatimo stopalo. Udah, noga prema nazad, otvaramo se u području ramena. I izdah, noga prema naprijed, osjećamo stezanje u kukovima, u hip flexoru. Udah, otvaramo prsa. I izdah, otvaramo kukove. I još jednom udah. I na izdah obje ruke naprijed. Zakoračimo nazad u zadržaj i spustimo se skroz dolje. Sada ćemo odmoriti čelo na prekrižene ruke i malo pomaknuti kukove s jedne strane na drugu. Da ne bi bilo neke napetosti ili neugodnih osjećaja u donjem dijelu leđa. Na sljedeći udah, podlaktice, laktove stavljamo ispod ramena i pritišćemo podlaktice u pod. Udah, gledamo prema naprijed. Ramena su dolje, daleko od ušiju. Pritišćemo kukove u pod. Udah. I na izdah otvorimo laktove u stranu da izađemo iz poze. Ruke su ispod ramena i dižemo se u sad koji gleda dolje. Ćemo pomaknuti malo ruke naprijed. Okrenite unutrašnjost laktova prema vani. I probajte se spustiti na laktove iz ove pozicije. Ovo je poza koja se zove delfin. Jako je dobro za otvaranje u području ramena i gornjih leđa. Pritisnite podlaktice u pod i probajte držati kukove daleko od ramena. Sada pritisnite dlanove u pod i dignite se u psa koji gleda dolje. I spustimo se opet u delfina. Dignemo se u psa prema dolje. I još jednom. Delfin. Pa spravo gore. Ovo je odlično za ruke, za mišiće, ramena i ruka. I još jednom delfin. I dignemo se u psa prema dolje. Udah, desna noga gore. Ovaj put otvorimo kukove u stranu i savijemo koljena. Otvaramo, opet osjećamo stezanje hip flexoru koje smo malo prije stezali. I na izdah, sljedeći udah, koljeno prema nosu i zakoračimo naprijed. Udah, visoki iskorak, srce prema gore, kukovi prema gore. Prepletite prste i prstima pokazujemo prema nazad, tako da otvorimo prsa još malo više. Udah. I na sljedeći izdah otvaramo se u stranu. Lijeva ruka naprijed, desna nazad. Udah. Lijeva ruka gore. I na izdah spuštamo se ruke naprijed, zakoračimo nazad u zadržaj. Udah. I na izdah spuštamo se na pod. Ruke su vani, udah u kobru. I izdah.
ruke ispod ramena, vraćamo se u psa prema dolje. Udah, lijeva noga gore, otvorimo kuk, savijemo koljeno. Istezanje u lijevom hip fleksoru. Probajte držati ramena u levelu prema naprijed. I na sljedeći udah, koljeno prema nosu, prema prsima i zakoračimo naprijed. Udah, visoki iskorak. Na izdah spustimo kukove prema dolje, osjećamo malo dublje istezanje. Isprepletite prste i pokažite prema nazad. Skaži prstima tako da time otvarate prsa još malo dublje. Udah, centar. Na izdah okrećemo se u lijevu stranu, desna ruka prema gore. Udah, desnom rukom iznad glave. I na izdah spuštamo se naprijed i u poziciju planka. I na izdah spuštamo se skroz na pod. Odmorimo čelo na ruke i protresimo kukove. Stavimo ramena, laktove ispod ramena. Zarolajte nožne prste unutra i podignemo kukove u poziciju delfina. Udah, dižemo se u psa prema dolje i na sljedeći udah dižemo desnu nogu prema gore, otvaramo kuk i stvarno dignite koljeno što više možete prema plafonu, a da ramena držite prema naprijed u levelu, u ravnini sa yoga metom, a kuk se otvara u stranu. I na izdah sada ćemo spustiti koljeno na pod u poziciju pigeona ili goluba. Dakle, idealno je da vam je potkoljenca paralelno sa yoga metom, no to je jako teško postići, tako da slobodno povucite dole stopala koliko trebate. Okrenite se nazad samo da provjerite li vam lijevo stopalo pravo prema dolje, jer obično se noge saviju prema unutra. Na udah stavimo ruke na prednju nogu i otvorimo srce još jednom prema gore. Pogled prema gore. Na izdah pustimo se. Sad probamo isto ovo tako da aktiviramo stomak, tako da možemo trticu malo povući prema naprijed, da se možemo malo jače istegnuti u području leđa. Dakle, kukovi su u levelu. Malo ćemo zategnuti donji stomak, povući crticu prema naprijed i na udah savimo leđa nazad. I na izdah spustimo se. Sada ćemo staviti desnu lijevu nogu iza nas i probajte uhvatiti sa lijevom rukom. Kao što smo radili ranije, osjećamo stezanje u području hip fleksora. Ako vam želite u dublje stezanje, probajte pritisnuti nogu rukom tako da je dlan okrenut prema dolje. I okrenite ramena prema naprijed. Kukovi su i dalje u nivou. U istom nivou, tendencija je da desni kuk padne prema tlu, probajte to izbjeći. I spustimo nogu, sada spustimo laktove na pod. Za malo dublje stezanje u području vanjskog desnog kuka. Opet probajte izbjeći tendenciju da se naginjete na jedan ili drugi kuk i da su vam kukovi u nivou. Ako vam je ovo nezgodno, ali ćete neko bolno stezanje, ako imate blok, knjigu ili nešto možete podmetnuti pod desni kuk. Ovako pomoće vam da se previše ne stegnete i ne osjećate nikakve bolove.
I udah lagano se dižemo. Vraćamo još jednu varijantu dublju. Dakle, uhvatimo nogu iza. Uhvatimo lijevu nogu iza. Znači varijanta 1 je od malo prije što smo napravili. I ako želite probati nešto dublje, probat ćemo pozu Mermaid. Dakle, uhvatimo stopalo desnom rukom, tako da stopalo možemo zaglaviti na unutrašnjost lijevog lakta. Dignemo desnu ruku prema gore i iza leđa, iza glave, uhvatimo prste. Ramena su prema naprijed, kukovi su u levelu. I polako izađemo. Ovo je jako jaka poza i ako osjećate ikakvu nelagodu u donjim leđima, nemojte raditi jer trebate uključiti stomak tako da su donja leđa stalno sigurna. Konstantno skupljamo stomak, spajamo kukove i pupak tako da se trtica može povući prema dolje i nema naglog knječenja u predelu donjih leđa. Spustimo ruke na pod, odignemo se lijevo sada koljeno u psa koji gleda dolje. Podignemo koljeno i napravimo par krugova prema vani. Tako da opustimo tenzije u vanjskom kuku desne noge. I vratimo se u centar. Ćemo raditi isto na lijevoj strani. Udah, lijeva noga gore. Otvorimo kuk i podignite koljeno. Što više možete. Ramena su okrenuta prema naprijed i u levelu. I polako sada spustimo lijevu nogu naprijed. U pozu goluba ili pidžana. Provjerite je li desna noga ravno prema dolje. Udah. Otvorimo srce prema plafonu. Kukovi su u levelu. Aktivirajte stomak, aktivirajte noge. Kako želite povući bedro desne noge prema naprijed. Time ćete aktivirati sve potrebne mišiće da držite kukove u levelu. I niz da se opustimo. Sada ćemo uhvatiti desnu nogu za istezanje kvadricepsa. Ako želite dublji streč, uhvatite nogu i pritisnite dlanu prema dolje. Ramena su okrenuta prema naprijed. Pustimo nogu i spustimo se na laktove. Možete zatvoriti oči i pustite se naći neki ugodan streč i stezanje koje vam paše. Osjećamo stezanje u vanjskom dijelu lijevog kuka. Polako se dižemo na ruke. Sad ćemo dati pozu malo dublji back bend. Znači prvo ćemo početi isto kao i malo prije. Uhvatimo nogu iza. Pritisnemo prste prema dolje. Ako mislite da možete da ste spremni u iduću varijantu, uhvatimo stopalo lijevom rukom. Zaglavimo nogu u unutrašnjost lakta desne ruke, ramena su prema naprijed, dižemo lijevu ruku i spojimo prste iza glave. Poza Mermaid ili Sirena. Predvarijanta poze King Pigeon koja je jako dubok back bend. Ako osjećate ikakvu nalagodu donjim leđima, izađite iz poze. Udah i izdah. Lagano pustimo. Pritisnemo ruke opet i podignemo se u psa prema dolje. Udah, dižemo lijevu nogu i napravite par krugova prema vani.
Vratimo se u centar i spustite se na koljena. Prebacite noge prema naprijed. Stavimo desnu nogu, pritisnemo desnu taban od lijevi unutarnje bedro. Udah prava leđa, srce prema gore i na izdah lagano se savite prema naprijed. Ništa preduboko, prenaglo. Ovo je samo da malo poništimo sve ono što smo napravili danas, tako da leđa ostanu u neutralnom položaju i nemate nikakve neugode tokom dana. Neutraliziramo kralježnicu i vratimo je u ugodan položaj. Udah, lagano se dižemo. Sada prebacite desnu nogu s vanjske strane lijeve noge, savijemo lijevu nogu. I probajte staviti jedno koljeno preko drugoga. Stavim i stežemo vanjske dijelove kukova. Ramena su prema dolje. Dignemo lijevu ruku i uhvatimo iza sa desnom. I pustimo polako. Omaknemo se prema nazad. Nagnemo se prema nazad tako da možemo noge zamijeniti. Lijeva noga na unutrašnjost desne noge. Udah, leđa uspravna, srce prema gore. Na izdah savijamo se naprijed, lagano, prema koljenu desne noge. Udah, vraćamo se u centar, lijeva noga preko desne, savijemo desnu nogu, stavimo jedno koljeno na drugo, u ravninu, ako je moguće, ostavimo stezanje u kukovima, srce prema gore, ramena prema dolje, dižemo desnu ruku, hvatamo iza glave sa lijevom. Pustimo ruke i lagano se savijemo i ovdje prema naprijed. Lako se zatvaramo i obraćamo pažnju sada prema unutra. Slušamo dah, slušamo srce. Lako se uspravljamo. Sada sjedite u ugodan sjedeći položaj. Prekrižimo ruke na srce, zatvorimo oči. Osjećamo zahvalnost prema sebi, svom tijelu i vremenu koje smo se dali danas. Radili smo puno otvaranja lijevog prsa, što je dobro za otvaranje osjećaja i emocija u tijelu. Namaste. Želim vam ugodan nastavak dana i vidimo se uskoro. Namaste.